poigravati se sa propisima vjere, sa Allahom te bareke ve teala, sa njegovim ajetima, sa poslanikom, izvodi iz vjere. Ovome se isto tako pridodaje izigravanje i ismijavanje sa svetošću vjere i njenim propisima i načinom njenog ispoljavanja i izražavanja i ismijavanje sa muslimanima i muslimankama zbog njihovog pridržavanja vjere i nazivanje istih pogrdnim imenima zbog toga. Što se tiče ismijavanja sa Allahom tebareke ve teala, to se pojavljuje na više načina, od čega je da se ismijava i izigrava sa njegovim uzvišenim tebareke ve teala wa jalla zikruhu imenom, ili da se njegovo neko od imena spominje u kontekstu kojem nedolikuje, ili da se to ime iskrivljuje i drugačije izgovara nasmijavajući druge. Isto tako ismijavanje sa Allahovim tebareke ve teala svojstvima biva na način da se spomene bilo koje od Allahovih tebareke ve teala uzvišenih i savršenih svojstava u kontekstu u kojem nedolikuje i u kojem je izigravanje i smijavanje sa tim. Ismijavanje sa Allahovim djelima isto tako ulazi u ovu oblast, time što bi čovjek u kontekstu šale spomenuo bilo koje od Allahovih dijela, kao što je budi i ono bude, ili da kaže za sebe, ja ću reći budi i ono to mora biti, u kontekstu trgovine, ženitbe ili bilo čega drugoga od ovo svjetskih stvari, a to pripada samo Allahu tebareke ve teala, ili da kaže ja neću biti pitan za ono što radi misleći na dunjaluku, a Allah je taj koji la yus'elu amma yef'al, ne biva i ne može biti pitan za ono što čini, wa hum yus'elun, a oni će biti pitani.